Klijenti Raiffeisen banke od sada prilikom preuzimanja svoje kartice mogu sami izabrati željeni PIN broj. Kako bismo klijentima olakšali proces poslovanja sa našom bankom, uveli smo funkcionalnost dodjele PIN broja prilikom preuzimanja kartice. Ovo znači da umjesto dosadašnje prakse slanja PIN broja putem pošte u koverti, klijent nakon što preuzme svoju karticu u poslovnici banke i potpiše svu dokumentaciju, jednostavno na licu mjesta ukuca željeni PIN na POS uređaj i odmah aktivira svoju karticu. Također, klijenti Raiffeisen banke koji za postojeću karticu budu tražili reizdavanje PIN-a, isti će moći dobiti odmah na licu mjesta, u poslovnici banke, bez dodatnog čekanja.